does. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mister ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Mister ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take. Sjećate jednog od mojih prethodnih vlogova od, ne znam, 2016. Kijac smo tada otkrili i danas idemo sa jednom prijateljicom. Idemo sada prvo po nju, dolje u centar grada i onda vlogić, znači ručali smo, kako izgledam, dečki su se igrali na bazenčiću dok sam ja prala studže i radila ručak, sada smo svi pojeli lanča i ja se idem obući za dan, jer danas idemo sa mamom baviti neke stvari, nas je mora nešto kupiti u Pevecu, tako da idem se obući za dan. Još uvijek sam u ovom outfitu za po doma. Ne bih vam ga ni pokazivala. Uglavnom, ovo je trenutno kako izgleda moj kofer. Katastrofa, znam, ali ja iz svega ovoga danas namjeravam obući ovu suknju. To je suknjica iz H&M-a. I baš je slatka mini suknjica i stavila bih po vrhu, bože dragi, ja to stvarno moram malo posložiti. Znači stavila bih gore ovaj body, mislim da bi išao baš dobro u suknjicu. Ovaj body sam kupila na sniženju u Berški, još dok sam bila trudna. Nisam ga tada niti nosila naravno. Ali bio je baš onako sladak i samo 2-3 eura, tako da sam ga uzela. Znači, to bi bila kombinacija za danas uz neke sandalice. I mislim je to to. Naravno, moram se počešljati. Ja sam vam pokazati u sobi, drugoj imam kompletan kaos. Znači, ljudi moji, jeste li spremni? Izvadila sam, ne baš sve iz ormara, ali puno toga. Znači, radim, kako bi se reklo, inventuru.
Ovo je trenutno ovdje roba koju mislim prodati na mojim krpicama. Problem je u tome što ja to moram poslikati i staviti na moje krpice. Nešto će već biti definitivno stavljeno, tako da pogledajte. A ovo drugo će biti stavljeno, ne znam, kad ulovim vremena. Imam i dječju robu, imam robu ljetnu, zimsku, što god poželite stvarno. Cijeli dućan imam. A ovo još moram sve pregledati. Ovo sam moram pregledati. Ormar bi trebala skroz pregledati. Joj, koliko je to posla. A jednostavno nemam vremena. Zato jer prvo, na godišnjem smo. Drugo, dijete mi je malo i s njim se bavim cijele dane, non stop, od jutra do večeri. Znači, zaista imam vremena jedino kad on spava. Ali dobro, polako. Krpicu po krpicu ću vam stavljati na moje krpice. Pa pogledajte ako ste zainteresirani. Biće linkić dolje. Budući da je svjetlo ovdje zaista loše, ja vas sada pozdravljam. Idem se obući i onda ću vam, ako uspijem, pokazati kako to sve izgleda. Evo, znači da vam pokažem moj današnji outfit. Ovo je body, kao što sam rekla, iz bežke. I mini suknica je iz H&M-a. Stavit ću si neke zlatne sandalice i možda gore neku traper jaknicu bez rukava ako bude hladno u trgovačkom centru. Ovo ljeto super su ove marame za kosu jer ih možete nositi na 100 različitih načina. Ja ih imam jako puno, ali ova mi je trenutno nekako najdraža i danas sam ju kombinirala u pletenicu, a inače ju stavim i u kunđu, i u rep, i na 100 mogućih i nemogućih načina. Baš su dobar ono asesuar ljetni. Ništa, ja sad idem svom piliću pavjenicu promijeniti njega obući i onda idemo. Bok, ljudi! Evo, bok, javljam vam se iz moje kupaonice. Znači, spremam se ofarbati kosu, ali ne izrast. Znači, to ćemo pustiti ovako kako je, jer sam ga nedavno farbala u tamnije. Nego sam samo htjela malo osvježiti ovu boju koju imam na dužini. Već godinu dana nisam radila pramenove. I nadam se da ću sa ovom bojom uspjeti, znači, osvježiti malo dužinu. Osvježiti te pramenove koje imam. Jučer sam bila u DM-u gore na Kukuljanovu jer smo bili u Pevecu, tako da mi je bilo usput. I ova boja je bila na akciji, bila je baš zadnja. Znači, to je 1021 Light Pearl Blonde. Ima taj pearl, znači neki biserni ocaj što se meni sviđa i nadam se da će tako i ispasti. Znači, to ćemo staviti na dužinu, držite fige da dobro ispadne. A ovako to izgleda, evo, improvizirala sam tu na mašini. Stavila sam, znači, ovo moram pomiješati boju sa razvijačem. Ovo je poslije za njegu, znači balzam. Ovdje imam moju polusulomljenu kopču, ali još uvijek drži. Ovo je moj češalj Sun Silk. I timer, to je to. Jučer sam si kupila i ovu masku za kosu koju reklamiraju sa kokosovim uljem i kažu da ju možeš koristiti na 1001 različiti način. I jučer sam ju baš koristila na taj način da sam ju stavila u vrhove kose. Znači, umasirala sam ju u kosu, u dužinu, tako da ju malo nahranim prije spavanja. Imala sam kosu u pletenici, sad mi je trenutno katastrofa. Ali da ne gubim vrijeme, krenimo. Dok čekam da mi se boja razvije, ja ću vam pokazati još što sam kupila jučer u DM-u. Htjela bih napraviti haul video, ali sumnjam da će to biti moguće jer jednostavno nemam vremena. Uglavnom, na brzinu ću vam pokazati. Kupila sam ovaj SOS serum protiv prvih borica. To se nanosi 2-3 puta tjedno na večer, znači prije vaše noćne kremice. I
Jako fino miriši, jučer sam stavila po prvi puta, vidjet ćemo, nadajmo se dobrim rezultatima. Pa sam onda kupila i Evelyn kremice, mi baš treba neka noćna kremica, a ovo je u biti i za dan i za noć. Retinol i morske alge, znači koje bi trebalo učvršćivati kožu, pomlađivati. Pa ne znam, imam dosta velika očekivanja, povoljne su cijene, zašto ne probati. Evelyn, znači sa Evelyn kozmetikom imam dobra iskustva, vrlo je povoljna, a opet kvalitetna. Kupila sam si ovaj kao Hyaluron Lip Push Up Serum. U biti, očekivala sam da će to biti više kao neka kremica, ali to je više kao balzam za usne ili, kako bi rekla, sjajlo za usne. Mogu pokazati ću vam ako uspijem zvuči. Znači, baš ovako sjajlo, lijepo hidratizira i malo je neke pink boje, tako da može se koristiti i samo i povrh ruža i ispod ruža. Sviđa mi se, zadovoljna sam. Kupila sam si i ovaj sapun za intimnu njegu od Afrodite. Ja volim Afrodita kozmetiku i ovo je od Kamilice. Kupila sam i Batiste ovaj šampon za suho pranje kose sa ovim XXX volumen rezultatom, pa vidjet ćemo. Od Evelina sam kupila i ovu micelarnu vodicu za skidanje šminke. Znači, kupila sam proizvode koji mi zaista trebaju, koje sam potrošila, pa evo, trebaju mi neki novi. Kupila sam za mog Sebastijana Afrodita Baby šampon i kupku sa lavandom, ako prije spavanja. Mislim da će biti odlična, jako fino miriši. Još jedna odlična stvar za skidanje šminke, a vrlo povoljna, je ovo baleino ulje. Ja sam ga već imala i stvarno ga jako, jako volim. Znači, to je blaga formula s arganovim uljem za suhi tip kože. Što da vam kažem, ja u biti prvo s uljem skinem šminku, a onda nakon toga sa micelarnom vodicom i zatim idemo na pranje lica sa Clarisonicom. Znači, to je to. Mama mi je poklonila ovaj gel za tuširanje Marshmallow. Ovi od Balea su uvijek tako, tako slatki. Baš ono, divna su pakiranja i baš su privlačni. I mama mi je poklonila još i ovaj parfemić, La Bella Vita. Nisam ga još otvorila, ali pakiranje je baš ovako zgodno za nositi u kozmetičkoj torbici. Znači, baš sviđa mi se ovako pakiranje i to. On ima inače dobar ukus što se tiče parfema, tako da vjerujem da će mi se sviđati. I kupila sam još neke dosadne stvari kao vodicu za ispiranje usta. Ovdje kad smo u Hrvatskoj, zubni konac, uloške, neću vam sad to sve pokazivati. I evo, znači, ja imam kosu skupljenu u punđi. Od ovdje negdje sam krenula nanositi boju. Zato ju ne želim nanijeti na tamni izraz, jer bi bila katastrofa. I još imamo 8. Bog ljudi, evo da vam se javim, da vam pokažem kako je ispala boja kose. Poslije, ako budem imala vremena, još ćemo vam malo snimiti pa da vidite kako to izgleda. Ali ja sam zadovoljna jer je baš onako lijepo posvijetlilo i osvježilo dužinu. A kao što sam rekla, gore korijen nisam dirala, jer da sam dirala ispala bi narančasta. Update za sada, pa...
trenutno ne pada kiša, ali je kišno i tmurno i nekih 10 stupnjeva hladnije nego u Rijeci. Tako da dobro da sam si uzela majicu na duge rukave i imam traper jaknu, ali bez rukava. A imam kao kombinezon, vrlo lagani ljetni. Njega sam nosila prije par godina na Rab, tako da uvijek se znam dobro obući za delnice. Ja znam što očekivati, ali uvijek se ono prelagano obućem. Nadam se ipak da mi neće biti hladno. Ipak smo usred ljeta i velikih vrućina, tako da ali će mi biti dosta ta majica i traper jakna. Šta misliš, Silvestro, će biti dosta, ispruži ruku van. Je. Dobro. Rade tu neke radove na cesti, evo sad smo ponovno krenuli. Šta vam ja to pokazujem, evo cesta. Taman smo pred ulazom u delnice. Sve nešto raskopano. I još jedna stvar, da gledam da li nas baka čeka. Htjela sam samo reći da bi ja stvarno jako voljela imati vremena posjetiti sve ljude koje znam i rodbinu i sve ljude koje znam ovdje u Gorskom kotaru i Rijeci, ali otkad nam je baka tako evo nažalost usporena i otkad imamo Pilića, jednostavno ne uspijevamo ono vremenski sve posjetiti, tako da trenutno je to tako, tako si to. Bio na tvoja kazeta završila, kad si ti ono 2 godine imala, kad si joj tamo se zaboravila koju su pjesmicu ono recitirala, pa je došla ona doktorica sa mamom, pa je u rabutu skupa radila, ne znam, stvar zaboravila sam. Pa je onda mama nabila tu kazetu, pa je slušala. Joj, pa nije mogla vjerovati, ono si malo tepala, ali tako si lijepo izgovorila tu kratku pjesmicu. Ja ne znam gdje je ta kazeta, da li je kod tebe ili je u Rijeci negdje za metru, tako gdje, ne znam. Stvarno, možda još i koja druga, stvarno, malo više tih pjesmica. Ali stvarno, ne znam. Kaže moj outfit za delnice. Znači, ova končana majica je povrhu ovog kombinezona, tenisice i to. Upravo smo baku otpratili doma i vraćamo se natrag u Rijeku. Koliko je sati? 7:20. Vrijeme je da se mi vratimo doma, večerica i tako to. I da, još sam nešto htjela reći. Ovdje sam primijetila, znači današnji dan što je baš ono hladno, ovdje mislim prohladno, Ovo je veliki događaj u delnicama. Prolazi vlak. Sjećam se da sam se tu pomala kad sam dolazila baku posjetit. Znala igrati sa nekim susjedima. Preko pruge smo se igrali s nekom malom srnicom, Bambijem. Glavno. Htjela sam reći da su ovdje svi i po friškom vremenu obučeni u šorci, kanotjerice, jer mi je valjda ovdje ono, ljeto, mislim, je ljeto, ali nama iz Primorja je malo hladno. Baš se osjeti razlika i vidi ono, kako su ljudi, nisu zimogrozni ovdje. Niš, bok ljudi.